Sama fotografija na fasadi obližnje zgrade otkriva da se u centru Zagreba nekad nalazila sinagoga. Ustaški režim do temelja ju je srušio 1941. Ostaci te politike i dalje su prisutni. Poručili su okupljeni na Međunarodni dan sjećanja na žrtve holokausta. Ideološki unuci i praunuci fašista i nacista iz 30. i 40. godina prošlog stoljeća dovoljno su ohrabreni kako bi danas javno urlali o svojoj mržnji na stadionima, na koncertima i na političkim skupovima. Krajnje je vrijeme da kolektivno podignemo uzbunu. Na inzistiranje židovske zajednice u Hrvatskoj spomenik žrtvama holokausta, koji je prošle godine otkriven na mjestu s kojeg je 800 židova deportirano u Auschwitz, dobio je i dodatak i žrtvama ustaškog režima. Holokaust se nije dogodio negdje drugdje, već i u nezavisnoj državi Hrvatskoj, poručuju okupljeni. Od ožujka Hrvatska preuzima predsjedanje Međunarodnim savezom za sjećanje na holokaust. Na pitanje je li Hrvatska učinila dovoljno da zasluži vođenje tijela koje brine o očuvanju sjećanja na žrtve, predsjednik koordinacije židovskih općina odgovara. Netko tko nije one osnovne stvari napravio, a vi znate da se i borimo već ne znam koliko godina da se zabrane, da se donosu nekakve zakonske odredbe što se tiče ustaških simbola i tako dalje i tako dalje, da do danas po tom pitanju nije učinjeno ništa. Zbog toga već nekoliko godina koordinacija židovskih općina bojkotira vladino obilježavanje proboja zatvorenika iz ustaškog logora Jasenovac. Po svemu sudeći, i ovog će travnja koračati odvojeno prema Cvijetu, jer u zadnjih godinu dana nijednom nisu sjeli za stol s predstavnicima vlade i razgovarali o zahtjevima židovske zajednice. Nije lako riješiti ovo pitanje koje se rješava već godinama, ali nadamo se da ćemo u toku ovog predsjedanja imati više vremena i više vremena jedni za druge da raspravljamo i o ovoj temi. Udruge civilnog društva nadaju se i da će Hrvatsko preuzimanje predsjedavanja Međunarodnim savezom za sjećanje na holokaust ubrzati postupak preimenovanja ulica koje nose imena osoba povezanih s ustaškim režimom. Samo u Zagrebu 6 je takvih ulica i jedna spomen ploča. I mislim da to je apsolutno nešto treba ispraviti. Znači to jednostavno ne možemo imati situaciju da u gradu Zagrebu imamo ulice koje nose imena od nekih ljudi koji su povezani sa ustaškim režimom. Što znači skoro? Skoro. Ha, ove godine, nadam se. Mi pamtimo, poručili su dužnosnici kod skulpture Mojsija na židovskom dijelu Zagrebačkog groblja. Hrvatska je vlada prije tjedan dana usvojila radnu definiciju antisemitizma Međunarodnog saveza za sjećanje na holokaust. Učinila je to svega mjesec dana prije preuzimanja predsjedanja tom organizacijom. Između ostalog, po usvojenim dokumentima, iskrivljavanjem istine o holokaustu smatra se i namjerno nastojanje da se na najmanju moguću mjeru svede utjecaj suradnika i saveznika nacističke Njemačke. Nikolina Zavišić, Al Jazeera, Zagreb.